Doći ćeš i ti u godine, kada te više neće biti briga tko što govori. Nitko te gleda, ni kako te gleda. I shvatit ćeš, život odjednom postaje lakši, mirniji, jer više ne moraš nikome ništa dokazivati. Ni da si u pravu, ni da vrijediš, ni da zaslužuješ. Sve što jesi, već si dokazao, time što si preživio. Doći ćeš i ti u godine, kada će ti važniji biti mir nego rasprava. Kada ćeš više cijeniti tišinu nego buku. Jedan poziv prijatelja, osmijeh prolaznika, miris jutarnje kafe. I shvatit ćeš da su to one prave velike stvari.